U općoj bolnici Zadar zadnjih 5-6 godina događa se veliki odljev kadra, liječnika i medicinskog osoblja, koji je dodatno eskalirao u posljednjih godinu dana. Uz odlaske sve više postaje problem i natječaj za popunjavanje radnih mjesta za koje nema prijava, ili bolje rečeno, nema ni približno dovoljno prijava. Na ispomoć oko dežurstava dolaze nam specijalisti iz drugih sredina, Osijeka, Dubrovnika itd. U takvoj situaciji, gdje su gotovo svi odjeli kadrovski devastirani, sve manji oni koji u toj kadrovskoj oskudici i posljedičnom kaosu žele preuzeti odgovornost za upravljanje pojedinim odjelima. Tako se za šefove 8 odjela u Zadarskoj bolnici nitko nije javio. Radi se o kolapsu zdravstvenog sustava u Zadru i Zadarskoj županiji koji zahtijeva urgentne mjere. Da li se one poduzimaju i ako da, koje?